ono što smo i sinoć iskomunicirali sa predstavnicima Hrvatskih voda i oni su dali jednu umirujuću prognozu. Zapravo taj val se ipak malo razlijeva i ne dolazi u takvom intenzitetu kao što je u početnom periodu očekivano. Vjerujemo da će sve proći u redu, a zapravo i mi smo napravili sve pripreme koje su potrebne za napomenuti da smo mi u izvanrednim mjerama još od 30. prosinca 2020. godine iz razloga potresa i oštećenja nasipa nakon potresa. Na nekoliko lokacija imamo nasipe koji nisu završeni, to je na desnom petrinskom nasipu na lokaciji kod mosta Brest i nizvodno na lokaciji tzv. Krnica gdje smo postavili box barijere, djelomično napunili i stvorili uvjete u slučaju većeg vodnog vala da možemo uvijek dignuti još na tim potezima. Također imamo još na lijevom savskom nasipu u Krastelnici, isto otvori jedan, nedovršena sanacija nasipa, gdje ćemo danas isto završiti postavljanje red box barijere. Iako moram reći da Sava Crnac se ne očekuje visoko, vodostajima prognoziranim ne bi na Savi trebali ući.